djedovino, da bi vazda sretna bila, mila kano si nam slavna, mila si nam ti jedina. Mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Teci Dravo, Savo teci, niti Dunav silu gubi. Sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve grobak krije, dok mu živo srce bije. Odajmo počast prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu i svima koji su utkali svoje živote u temelje slobodne, samostalne i neovisne Hrvatske. Neka im je vječna slava i hvala. Tamo gdje me srce vuče, za čim gine, zbog čeg tuče, što je drago puno, to se mjesto zove dom. Kleknem pa se prekriži, svetu zemlju poljubi, kao majka miriše kad se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu zimo dolazio, nisam ti odavno, tamo gdje je dom, tamo gdje je dom. Idemo Zagrebe, sad ili nikada! Ja se moram vratiti gdje su moji grobovi, pored rijeke granica, tu je zadnja stanica. Kleknem pa se prekriži, svetu zemlju poljubi, kao majka miriše dok se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu živo dolazio, nisam ti odavno, tamo gdje je dom. Evo mene,
za čim gine, zbog čeg tuđe, što je drago oku mom, to se mjesto zove dom. To se mjesto zove dom. Idemo sad, jel nikada? Kad bi bila škrip zemlje iz koje raste samo jedna loza, samo jedna maslina, samo jedna smokva, opet bi bila moja velika domovina. Kad bi bila samo lubanja moga pradjeda, u lubanji očna jama, iz očne jame žut maslačak kojim moj pradjed kroz maslačak, kroz svoj cvjetni teleskop gleda sunce i ptice, opet bi bila velika moja domovina. Kad bi bila dlan kamena kraj ognjišta mojih djedova u jadranskim brdima u Podosoju, u kojim sam plivajući na ovaj svijet udario čelom, kad bi bila samo taj kameni bajam koji je obasjala materina krv kad je pljusnula sa mnom iz materina iz krškog podzemlja i obasjala našu kuću, ti bi bila velika, bila bi moja domovina. Kad bi bila konjska ploča kojom se u jadranskim visinama potkivaju brdski konji, kojom se potkivaju magarad i mazge, izgubljena, izlizana, koja miriše na gromove i cmilje, kad bi bila izlizana konjska ploča natrljana majčinom dušicom i rutvom, koja je obašla sve puteve i stramputice od Cetine do Neretve, od Jadranskog mora do Save i koju ja sada nađenu na putu mirisnu od daljina prislanjam na lice, na čelo, kad bi bila samo ta izlizana konjska ploča u cmilju, ti bi bila moja velika domovina. Kad bi bila samo toliko zemlje, toliko vode i toliko svjetlosti koliko može pojesti i popiti jedan jadranski bajam do podne i do večeri naliti i zakovati u svoj koštani plod, kad bi bila samo bajamov doručak i ručak, ti bi bila moja velika, moja bajamova domovina. Kad bi sva stala u jedne ptičje oči koje lete s malo perja i kosti, ti bi bila velika moja, sva moja domovino u prepeličim, u jarebićim, u jastrebovim očima. Kad bi moja domovina bila samo jedna dinarska zmija, poskok, crnostrig, i kad bi se ta jedna dinarska zmija svila oko moga grla i glavu naslonila na moje srce, to bi bila ti, moja velika zemljo, moja velika zmijo, moja velika domovino. Kad bi sva tvoja zemlja bila samo ova zemlja koju ja nosim u svom tijelu i kad bi sve tvoje zemne, podzemne i nadzemne rijeke bile samo ove što teku kroz moje srce i izviru na moje oči, kad bi tvoja najveća litica bilo moje čelo, a moje tijeme tvoj najviši planinski vrh oko kojega igraju munje i zvijezde, u koji pucaju gromovi, ti bi bila moja prastara zemlja, moja velika domovina. Dobro jutro, Zagreb. Malo Dalmacije za našeg ponosnog Slavonca. Jedna lipa dalmatinska pisma za našega Miru. Nek mu je sa sričom. Pozdravi sve, sinje moje more, naše brodove, što po svijetu plove, tebi na dar, dižem čašu vina, zapjevajmo sad, onu iz davnina. Kome bi šumilo more moje sinje,
Hrvatske nije, kome bi svirale moje mandoline, da Hrvatske nije, more moje sinje. Sve to dobro zna moja Dalmacija, sve to dobro zna moja Dalmacija, moja Kroacija. Kad nakrivim šešir na čelo, pa izvjerim cestu kroz selo, za mnom ide vojska vesela, sto tambura moja kapela. Poznaju me i selo i grad, ja sam lola prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, oče srce u trutu meni, se poštiva, svoje ušiva. Govore mi da se oženi i čorava posla okali. Šta ću kad je jače od mene, ganjat suknje, kiti, tambure, a sada vi poznaju me i se. Kad zaigra drmeš lagani, oče srce u trutu meni, sve poštiva, svoje uživa. Htjeli neki da se iseli, djedovinu svoju ostavi, al bi prije umro ja za nju, Slavoniju moju ponosnu. Poznaju me i selo i grad, ja sam lola prava. Kad zaigra drmeš lagani, oče srce u krutu meni, se poštiva, svoje uživa, se poštiva, svoje uživa. Dame i gospodo, budući predsjednik Republike Hrvatske Miroslav Škoro. Drage Hrvatice, dragi Hrvati, poštovane dame i poštovana gospodo, dragi moji prijatelji, hvala vam lijepa što ste došli u ovako velikom broju i naravno
jedan veliki pljesak za ove krasne umjetnike i ljude koji su pripremili program kojim smo otvorili ovaj naš današnji skup. Ja inače ne pišem sebi govore, ali danas sam ustao malo ranije i napisao sam da ne bi nešto zaboravio. Prevelika je ovo odgovornost i prevelika je ovo čast. Od prvog dana se pitam jesam li ja uopće dostojan toga. No, prije nego što vam bilo što kažem, želim da pogledate oko sebe. Želim da gromoglasno zaplješćete sebi i svima onima koji nas gledaju i slušaju diljem svijeta, neka vide i čuju ovo čudo. Čudo koje je nastalo iz jedne majčine suze, hvala vam. Hvala vam lijepa. Nećemo ovako brzo završiti, večeras Mijat Dimšić ima koncert. Dakle, čudo koje je nastalo iz jedne majčine suze prolivene u mom Višnjevcu. Čudo koje je nastalo iz svih majčinih suza prolivenih u Vukovaru, u Slavoniji, Dalmaciji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Europi i svijetu. U samo nekoliko mjeseci iz tih suza nastoje ovaj tsunami koji kreće danas iz Zagreba, iz ove dvorane, i ja sam je bezbroj puta vidio punu, vjerujte mi, i ove godine jedno 4-5 puta, ali nikada ovako punu, i ovaj tsunami neće više nikad niko moći zaustaviti. Ja sam samo razlog da ste vi ovdje, ali vi ste ta snaga koju nikada više niko neće moći zaustaviti, i ja vam to jamčim da nema nikakvog bivšeg ni sadašnjeg premijera ili predsjednika, nema te stranke, nema te sile da spriječi vraćanje Hrvatske narodu. Dosta je bilo. Jer Hrvatska je, dopustite mi, Hrvatska je normalna zemlja, samo nekima treba da to jako dugo shvate. Točno je, Hrvatska zna, samo ne znaju to oni koji je vode, ne znaju ništa nisu naučili iz povijesti. Možda su dobri činovnici, ali su loši političari koji nas vode u krivom smjeru godinama. U ovoj istoj dvorani prije nešto manje od 30 godina održan je skup koji je označio prekretnicu u procesu stvaranja Hrvatske države. Nažalost, tadašnji i današnji HDZ nemaju nikakvih dodirnih točaka osim istog naziva. Današnji HDZ i Hrvatsku državu vode ljudi koji su proizvedeni u istom inkubatoru, činovničkom inkubatoru Ministarstva vanjskih poslova, vjerujte mi, ja to najbolje znam. Njihova jedina životna preokupacija je njihova karijera. Tu sve počinje, tu sve završava. Oni nemaju nikakav doticaj sa stvarnošću, nemaju pojma kako hrvatski čovjek danas uistinu živi, zašto stotine tisuća naših ljudi u najboljim godinama iseljava, a zašto nam tisuće četvornih kilometara državnog teritorija ostaje prazno. Zašto su nas pretekle druge države koje su donedavno bile daleko iza nas. Njih to jednostavno ne zanima, jer im je sadašnja funkcija tek crtica u životopisima da bi nakon toga bili nagrađeni dobro plaćenim međunarodnim sinekurama. I onda
Oni se usuđuju pričati i ja to slušam, slušate vi, kao da smo mi narod koji ima tako kratko pamćenje. Ja sam u ovoj kampanji svega nekoliko mjeseci i čujem ja kako meni poručuje premijer neki dan da ja ne znam što je to suverenost, da je to znao pokojni predsjednik Tuđman i da je to njemu pomagao i znao zajedno s njim pokojni kardinal Franjo Kuharić. Zanimljivo, prije svega nekoliko tjedana kada je bila otvarana i otkrivana bista kardinalu Franji Kuhariću, ja sam bio tamo, a on je bio na otvaranju biste Mahatme Gandija. To je jedina prava istina. Meni to prigovara mi gospođa aktualna predsjednica i govori pri tome da je Franjo Tuđman trebao ranije odstupiti. Za Boga miloga. To su ljudi koji nas vode. Oni nemaju snage za promjene, ali imaju snage govoriti da je Škoro izdao HDZ. Pa da se odmah razumijemo na početku, kad smo već kod toga. Ne. HDZ i Franju Tuđmana izdao je Andrej Plenković. A Kolinda Grabar-Kitarović je kandidatkinja Andreja Plenkovića. Članovi i birači HDZ-a moraju znati da je glas za Kolindu Grabar-Kitarović glas za Andreja Plenkovića i stoga se posebno obraćam već na početku da ovog razgovora i ovoga govora članstvu i simpatizerima HDZ-a. Ja ću biti vaš predsjednik, baštinit ću politiku prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i nikada vas neću iznevjeriti. To budite sigurni. Ja nisam činovnik, ja sam poduzetnik. Ja sam ostavio svoj vinograd, ja sam ostavio svoje pjesme, ja sam ostavio svoje poslove, ja ću ostaviti svoju obitelj samo zbog toga da budem s vama i da njih maknemo više iz političkog života. Oni ne razumiju ništa. Ja ne samo da neću iznevjeriti članove HDZ-a, ja neću iznevjeriti članove bilo koje druge stranke koja me podržava. Želim biti predsjednik, ujedinitelj ovog našeg napaćenog i razočaranog, ali ponosnog i vrijednog naroda. Taj narod u proteklih 20 godina doživio je brojna razočarenja. U mnoge je vjerovao i svi su ga izigrali. Ako smijem reći, u mnoge smo vjerovali i svi su nas izigrali. Duboko sam svjestan odgovornosti i izazova koji stoje pred nama, ali jedno vam jamčim. Biću neovisan o bilo kakvom političkom, poslovnom i privatnom utjecaju. Niko me neće moći nazvati i reći mi što da radim. To nije mogao dosad, neće moći ni odsad. Ja ću račun polagati jedino narodu i ako mi narod pokaže palac dolje, sam ću otići. Nećete me morati tjerati. Mnogi dobronamjerni govorili su mi što ti to treba, imaš sve u životu, navući ćeš samo probleme na vrat. Iskreno, nisam do kraja bio svjestan u kakve ćemo osinje gnijezde dirnuti, ali ja sam vam sad odlučniji nego ikad. Pa evo im odmah prve poruke. Pomešćemo ih 22. prosinca jer su oteli državu narodu, jer su bahati, jer su nesposobni, jer nisu dostojni funkcija koje obnašaju. Jadna je država u kojoj se predsjednica bavi srpskim čokoladicama, hrvatskim čokolinom, rođendanskim tortama, zatvorskim kolačima i na sve moguće načine pokušava oteti posao nama pjevačima. To je Žak nikad neće oprostiti. Jadna je država u kojoj predsjednik vlade mjesec dana nije u stanju zbog svog ega primiti učitelje, a predsjednik Sabora možete biti sa 808 osvojenih glasova na izborima. Sramota! To nije Hrvatska
kako su sanjali naši preci, niti su to dostojni nasljednici naših povijesnih velikana. Ljudi, zamislite Franju Tuđmana da pjeva nekome na rođendanu ili da se naslikava pred ogradom Bijele kuće. Sramota. Ja ću deestradizirati funkciju predsjednika države i vratit ću joj izgubljeno dostojanstvo. Politika je preozbiljan posao da bi se njome bavili ovi naši hrvatski političari. Dosta. Pred vas i pred hrvatski narod izašao sam s programom u koji vjerujem i koji znam da ga mogu provesti. Uvijek u životu sam radio više nego što sam obećao. Tražim povećanje predsjedničkih ovlasti kako bi mogao provesti promjene. A promjene nam trebaju na svim područjima. Narod je izgubio povjerenje u državne institucije. Mladi i obrazovani ljudi odlaze iz Hrvatske prije svega jer se osjećaju neravnopravni u vlastitoj državi. Tragično je da im veće šanse pružaju druge države nego njihova domovina. U državnom i javnom sektoru nemoguće je dobiti posao bez stranačke iskaznice, bilo HDZ-ove ili SDP-ove. Isti su oni meni. 90. smo srušili jednostranački sustav, a 22. prosinca ćemo obračunati sa dvostranačkim sustavom. Omogućit ćemo da se umjesto stranačke podobnosti počnu vrednovati znanje, izvrsnost i sposobnost, da najbolji od nas obnašaju najodgovornije dužnosti, a oni u najtežoj životnoj situaciji da se ne osjećaju ostavljeni od države. I zato će prvi referendum koji ću raspisati biti o Ovršnom zakonu. Tim zakonom omogućit ćemo da 250.000 naših sugrađana dobije novu šansu. Svatko od nas u životu može donijeti pogrešnu odluku i zbog toga će trpiti određene posljedice ili štetu, ali niko u Hrvatskoj ne može biti vječno u dužničkom ropstvu. Staćemo na kraj ovršnoj mafiji, a dužnicima ćemo omogućiti da prvo vraćaju glavnicu, a potom kamatu. Ima i pozitivnih rješenja, ne treba biti najpametniji, ovo je 21. stoljeće. Pogledajmo kako su to riješili Slovenci. Kod nas ako je neko dužan 100 kuna u roku od par mjeseci bude dužan 1000 kuna. U Sloveniji se sve riješi za 44 eura. Novi zakon predviđa da se vrijeme čekanja produži za još nekih 6-7 mjeseci. Stvarno, među nama bude rečeno, nisam napisao to, pojma nemaju. Narodu su oduzeli njegovo temeljno pravo, a to je neposredno odlučivanje. Kada sam objavio svoju kandidaturu, pozvao sam se na prvi članak Hrvatskog ustava koji vrlo jasno kaže da u Republici Hrvatskoj vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Tko ima pravo zabraniti referendum i manipulirati potpisima? Tko ima pravo tumačiti Ustav na način da je gotovo nemoguće provesti referendum o bilo čemu? Uzurpirali su vlast, a kao osigurač su stavili svoje poslušnike u Ustavni sud koji ih pokriva. To nije demokracija, to je kancelarska diktatura kojoj ćemo za 2 tjedna stati na kraj. Ja želim biti predsjednik koji neće moljakati premijera za supotpis na referendumu, nego predsjednik koji će u svakom trenutku sam moći narod pitati za mišljenje. Onoga trenutka kad moj referendumski prijedlog ne prođe, podnijet ću ostavku jer ne želim biti predsjednik bez potpore naroda. Isto to očekujem i od drugih, ni manje ni više. Pa dakle, nakon što Andrej Plenković i njegova kandidatkinja dožive poraz na ovim izborima, a doživit će ga, očekujem trenutačnu ostavku vlade, raspuštanje Sabora i nove parlamentarne izbore. Ova vlada, nakon poraza Kolinde Grabar-Kitarović, nema legitimitet i mora otići. Zašto produživati agoniju i mučenje još gotovo godinu dana? Za razliku od gospodina Milanovića, ja ne želim ovakvom premijeru biti najbolji prijatelj. Nema prijateljstva s onima koji su za 6 mjeseci predsjedanja Europskom unijom spremni držati u talačkoj situaciji cijeli narod i državu. Država nije Ministarstvo vanjskih poslova, država je puno više od toga.
Moja vizija Hrvatske počiva upravo na onima koji se stranačke elite groze i koji se, ruku na srce, boje. A to su ti takozvani obični građani, ta takozvana tiha većina. To su oni za koje oni smatraju da nisu dovoljno pametni i obrazovani da bi imali pravo odlučivati o bilo čemu, osim da svake 4 godine izađu na parlamentarne ili svakih 5 godina na predsjedničke izbore. Nakon toga im ti obični građani, mi, jednostavno više ne trebamo. Sastanu se glavešine pa dijele državu kao pljačkaški plijen, a predsjednik pobjedničke stranke sa svojim trgovačkim partnerima odlučuje o svemu. Od ministra i direktora javnih poduzeća do čistačica u školama i radnika na naplatnoj kućici u Šestanovcu. Još se samo jedna stvar nije dogodila, a to nam pripremaju za iduću godinu. U to budite sigurni, veliku koaliciju nam pripremaju. To bi bio zadnji čavao u lijesu hrvatske parlamentarne demokracije i zato su ovi predsjednički izbori posebice važni. Moramo pobijediti i jedne i druge, kako oni ne bi dokrajčili sve nas. Zamislite samo situaciju kad bi HDZ i SDP formirali vladu i krenuli zapošljavati svoje uhljebe. Potjerali bi iz države i ono malo mladih koji još vjeruju u ovu državu. Pa se zato posebno želim obratiti upravo tim mladima. Mladi, ljudi, nemojte prespavati 22. prosinca. Ne dozvolite da vas obeshrabre, izađite na izbore i pokažite kako hrvatska mladost sama određuje svoju budućnost. Umjesto da vi odete van iz Hrvatske, omogućimo Plenkoviću i njegovoj kandidatkinji da ostvare međunarodne karijere. Oni to žele. Oni lijepo karijere, a mi ćemo onda na miru urediti našu Hrvatsku, jer puno toga treba dovesti u red, treba nam remont pravosuđa, gospodarstvo mora prodisati punim plućima, prije svega trebamo jedan pravedniji sustav. Mene često pitaju ko je to moj glavni protukandidat. Ja sebe ponekad znam vidjeti kao onog čovjeka s najlon vrećicom na kineskom Tiananmen trgu ispred onog tenka. Moj glavni protukandidat je upravo taj korumpirani, klijentelistički sustav koji ima mnogo lica. Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović tek su 2 lica tog sustava, ali oba će pasti na ovim izborima. Gotovo je. Od kako sam najavio kandidaturu, puno se toga dogodilo. Neki ljudi su me počeli izbjegavati, neki ljudi su se prestali javljati, neki to čine kriomice, pa mi dolaze po noći, ne znaju da mi je kuća ovako i onako pod nadzorom. Pa onda misle kao ne vide ih niko. Međutim, neka, nikome ja ne zamjeram, nikoga se nisam odrekao, niti ću se ikoga odreći, Bože moj. Premalo nas je da bi se tako lako odricali jedni drugih. Ja ovdje vidim puno hrabrih ljudi, ali vidim i puno hrabrih ljudi iz tog sustava. Vidim svojih prijatelja koji su u Hrvatskoj vojsci, vidim svojih prijatelja dragovoljaca, vidim svojih prijatelja koji su u javnim i državnim službama. Zaplješćimo im, oni imaju hrabrosti. Kao vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske neću šutke promatrati kako se susjedne države užurbano naoružavaju i višestruko povećavaju vojne proračune. Mi jesmo članica NATO-a, ali Hrvatska mora imati snažnu vojsku koja će odvratiti bilo kakvu prijetnju ili ugrozu. Stoga podržavam najavljeno povećanje vojnog proračuna i pojačanu modernizaciju Hrvatske vojske. Uostalom, Hrvatska tu obvezu ima i kao članica NATO-a. Mi moramo do 2024. godine 2% BDP-a izdvajati za vojsku. Ali ne na način kako se to čini sada, statističkom prevarom, nego upravo onako kako treba. Hrvatska vojska je ponos hrvatskog naroda, mora biti dobro opremljena i mora biti spremna u svakom trenutku. I bez obzira što su svi drugi gospoda
gospođe, aktualni predsjednici, bivši premijeri, sadašnji premijeri, suci, a ja samo pjevač, ja nemam problema i kompleksa reći ono što se oni ne usude javno reći. Ako bude potrebno, na hrvatske granice izaći će Hrvatska vojska. I to ne europska, nego Hrvatska vojska. Dosta je bilo zatvaranja očiju pred masovnim probijanjima granice i ilegalnim ulascima u zemlju. Neko se čak i hvali, 1 milijun ljudi je prošlo. Kojih 1 milijun ljudi? Koja to zemlja se tako ponaša? Koja zemlja ne štiti svoju granicu? Mi imamo zakon o boravku i kretanju stranaca. Ja tražim da ga se poštiva. Jeste probali nekada ući u zadnje vrijeme u Austriju, u Njemačku? Duge cijevi su na granici. Kao mi nismo ograđeni. Mi smo ograđeni i to kako smo ograđeni. Europa se ogradila od nas. To mora prestati. Ja cijenim trud naše policije, ali očito je da njima treba pomoć. Moramo osigurati miran san ljudima u Lici, u Gorskom kotaru, pa i u Dalmaciji i cijeloj Hrvatskoj. Kao što vidite, naši političari organiziraju velike parade briselske pučke stranke u Zagrebu. Možete i Sabor iznajmiti ako niste znali. Ja nisam znao, pa sam uvijek lisinski, ali evo. Dakle, oni se bave pridruživanjem zemalja Zapadnog Balkana, a naša policija je na izmaku snaga i štiti europsku granicu. I zamislite to licemjerje. Mi plaćamo ogromne novce da bi štitili druge, a pritom se moramo još praviti da je sve u redu, jer inače ne bi ušli u Schengen. Pa tko je tu lud? I zato ću tražiti značajniju financijsku pomoć Europske unije za zaštitu granice, jer to je i njihova granica, ne samo Hrvatska, to je europska granica. Hrvatska mora biti ponosna članica Europske unije, zajednice suverenih država, koja će se za europskim stolom znati izboriti za svoje interese. Pitaju me koju ću zemlju prvo posjetiti nakon pobjede na izborima. Možemo napraviti referendum ako se ti slažeš. Prva država koju ću posjetiti ipak će biti Bosna i Hercegovina. Posjetit ću svoj narod u Bosni i Hercegovini, jer Hrvati u Bosni i Hercegovini moraju u Hrvatskoj dobiti puno jači oslonac nego što ga trenutno imaju. Ne smijemo nikada dopustiti da naš narod u toj državi da se osjeti prepušten samom sebi. Opstojnost Hrvata kao konstitutivnog i suverenog naroda u Bosni i Hercegovini je hrvatski strateški nacionalni interes. I tako će biti dok nas ima. Ja želim graditi dobrosusjedske odnose sa svim državama s kojima graničimo. Ali s jednom uvijek moramo malo opreznije. Srbija mora dokazati da poštuje Hrvatsku, a to može samo otkrivanjem sudbina naših nestalih branitelja i civila, mora vratiti svo pokradeno kulturno blago i arhivsku građu. Srbija mora priznati agresiju na Hrvatsku i podnijeti političke i druge konsekvence te agresije, uključujući plaćanje odštete zatočenicima srpskih koncentracijskih logora. Srbija isto tako mora priznati načelo razgraničenja među državama i to ono prema katastarskim knjigama i prestati polagati pravo na nedvojbeno hrvatski teritorij. Pri tome mislim na Vukovarsku i Šarengradsku adu, na džepove zemljišta na lijevoj strani Dunava. To su 1000 hektara hrvatske zemlje i nećemo ih prepustiti nikome. I na kraju, ali jednako važno, Srbija mora priznati politička prava hrvatskoj manjinskoj zajednici u Vojvodini, prestati je razarati stvarajući umjetnu bunjevačku ili šokačku nacionalnu zajednicu, priznati Hrvatima pravo obrazovanja na materinji jezik i dati im onakva politička prava kakva imaju Srbi u Hrvatskoj.
Sve to preduvjeti su za ozbiljan razgovor o tome u kojoj mjeri Srbija zadovoljava uopće kriterije za pristupanje Europskoj uniji. I ovdje pred vama obećavam, niko Hrvatsku ne može prisiliti da digne ruku za ulazak Srbije u Europsku uniju dok se ne ispune svi ovi uvjeti koje sam naveo. Svaka politika koja bi pristala na to bila bi izdajnička za hrvatske nacionalne interese. Na kraju želim, to sam već naveo, na kraju, to je pod onim ostalo. Na kraju želim poslati poruku ogromnom broju naših sugrađana koji ne izlaze na izbore. Razumijem vaše razočarenje i možete mi vjerovati samo na riječ. Ja osim riječi ništa drugo nemam. Imam čiste ruke, toplo srce i pokušavam zadržati hladnu glavu. Moje pjesme, moja djela, moj život, moj put su jedina garancija koju vam mogu dati. Ali morate znati, za mene je riječ svjetinja i nikad neću pogaziti ono što sam obećao. U ovu kandidaturu ušao sam iz potrebe da svom narodu vratim dio onoga što je meni moj narod dao. Ja nikada ne bi bio ovo što danas jesam, ne bi stao pred vama da me vi niste stvorili. Ja sve što imam zahvaljujem vama. Hvala vam lijepa. Nisam baš vičan tim političkim govorima, ali evo, ja se nadam da ću se u sljedećih 10 godina naučiti. 5. Naime, svi vi morate biti svjesni da imate ogromnu moć, a to je taj glasački listić. Ne dopustite drugima da odluče umjesto vas ili što je još gore, da glasuju umjesto vas, a to se često događa. Moramo biti svjesni s kim imamo posla i na što su sve spremni da zadrže vlast. Već desetljećima u našoj zemlji se, nažalost, glasuje protiv. Bira se manje od 2 zla. Već desetljećima u našoj zemlji vlada strah od partijskog dvoumlja. Sjaši Kurta, da uzjaši Murta, i tako svako malo. I ja sam vam dužan, to nisam napisao, reći još 2 stvari. Mislim, dužan sam vam reći još puno toga, ali vrijeme nam je kratko. Prva stvar koju vam želim reći je da normalno pitanje koje se meni uvijek nametalo kada bi neko došao i govorio da će zaposliti, otvoriti 300.000 radnih mjesta, vratiti pokradene novce, prodati zrakoplove, preseliti se iz jednog... Ja sam uvijek imao samo jedno pitanje. Kako? I normalno je da se i vi pitate, i ljudi koji nas gledaju, kako, Miroslave? Jednostavno. Mi imamo ono što je najvrijednije. Imamo svoj vrijedni, pametni narod. Moramo to napraviti sve jednom suradnjom i sinergijom između hrvatske znanosti, koja je zapostavljena, i hrvatskih vrijednih ruku, hrvatskog gospodarstva, hrvatske poljoprivrede. Jedino tako možemo naprijed. Svugdje u svijetu hrvatska pamet i hrvatske ruke su cijenjene. Svugdje, gdje god dođete, a putovao sam, bilo me je, od Novog Zelanda pa preko Kanade, Amerike, svugdje me je bilo. I svugdje su naši ljudi uspješni, samo nisu kod nas. Zbog toga što zakonska rješenja nisu dobra i zbog toga što ti ljudi koji nas vode, neka im Bog da zdravlja, možda jesu dobri za neke druge poslove, ali nisu za voditi i organizirati ozbiljnu državu. Tako se to, dame i gospodo, ne radi kako oni sebi zamišljaju. Oni meni šalju poruku da ja se odem baviti svojim poslom, a da pustim njih da oni odgovorno rade svoj posao. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Oni da odgovorno rade svoj posao. Za razliku od njih, ja i kad budem odlučio ne baviti se više politikom, ja se imam gdje vratiti, ja se imam u što vratiti, ja sam stvorio nešto, a kud će se oni vratiti? Nigdje. Oni su ljudi koje ja kao poduzetnik nikada ne bi zaposlio u svom poduzeću. Nikada. Imam jednu poruku koju želim poslati odavde s ovoga mjesta. Poruka se odnosi na medije, poruka se odnosi na javnost svekoliku, poruka se odnosi i na moje protukandidate. U stvari, protukandidate i nekoliko kvazi kandidata koji su angažirani, plaćeni i skupljeni su im potpisi da bi uglavnom napadali mene i moju obitelj. Dobro, nemam ja s tim problema. Kad je u pitanju sučeljavanje do izbora, dame i gospodo, cijenjeni protukandidati, dragi mediji, svekolika javnosti, kad god i gdje god hoćete, birajte mjesto, birajte vrijeme. Dvorana, studio, arena, stadion, ulica, gdje god hoćete. Ja ću vam doći, ali pod jednim uvjetom. Morate biti svi. Svi vi kandidati morate doći i odgovarati na pitanja koja će vam postaviti voditelji, narod ili kogod hoće. Dakle, ili svi ili nitko. Nemojte me zvati ako nisu svi kandidati. Stoga, još jednu poruku želim poslati i to svim Hrvatima, svim pripadnicima nacionalnih manjina, svim građanima, svim državljanima Republike Hrvatske. Dosta je bilo straha. Mi ćemo od danas biti pokret koji će razbiti strah u cijeloj našoj lijepoj domovini i gdje god ima naših ljudi. A 22. prosinca Hrvatska će slaviti u zajedništvu i u miru ćemo dočekati Božić, jer neće biti drugog kruga. Vidim da su i oni postali pomalo svjesni svega toga, pa su počeli usklađivati ankete sa stvarnošću. Oni su držali svoje toplomjere hrvatske javnosti u hladnjaku. Sad su ih izvadili van. Dobrodošli u normalan svijet. 22. prosinca Hrvatska će nakon dugo vremena glasovati za i to će biti prvi korak u vraćanju države narodu i nema te sile, nema te stranačke i partijske diktature koja će nam ukrasti to slavlje. Dosta je bilo jer oni ne mogu ukrasti onoliko koliko nas može izaći na te izbore. Pobijedit ćemo ih jer imamo narod iza sebe. Imamo narod uza se. Pobijedit ćemo ih jer su uz nas ponosni i jaki hrvatski branitelji. Pobijedit ćemo ih zajedništvom iseljene i domovinske Hrvatske. Pobijedit ćemo ih istim onim velikim srcem kojim smo stvorili samostalnu i neovisnu Hrvatsku državu. Želim vam zdravlje i sreću, želim vam puno Božjeg blagoslova. Idemo do pobjede u prvom krugu, jer Hrvatska nema vremena za drugi krug. Sad ili nikada. Hvala vam na dolasku. Živjela Hrvatska! Idemo zapjevati još jednu kad smo već tu.
30 godina je rekao, ne dirajte mi ravnicu, ja ću se vratiti. Dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neka suze tiho teku, pa će manje voljeti. Ne dirajte mi večeras u spomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Još u sebi čuje majku kako tužna govori. Kad se jednom vratiš, sine, ja ću te čekati. Ne dirajte mi večeras u spomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Mene zovu moja polja, mene zovu tambure. Prije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Ne dirajte mi večeras u spomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Dalje znate sami.